čestiti sa podjelom zasluženih priznanja. Najboljem strijelcu Dominik Pavlović Batrina uručit će priznanje predstavnik organizatora Miroslav Pavišić. To je greška. Dominik Pavlović iz Batrine, najbolji strijelac. Oprostite, greška je, meni je tako rečeno. Neven Bartolović je postigao 5 zadataka. Greške se dešavaju i na vrijeme ispravljaju. Bravo, Nevene! Najbolji vratar Mateo Grgić Sloga. Najbolji igrač Marko Crnjenković. Pehar i priznanja, medalje za osvojeno 3. mjesto momčadi Batrine predat će ćer pokojnog Antona Tone Stankovića, Danijela Pereković. Momčad Batrine, 3. mjesto i medalje za sve učesnike. Sportskom radniku. Dinamo Vidovci predat će kćer pokojnog Antona, Manuela Trčić. Čestitke momčadi iz Vidovaca i hvala njihovim roditeljima koji su potegli put do Nove Gradiške. Thank you.
i medalje uručit će supruga pokojnog Antona, gospođa Marijana Stanković. Momčad Sloga, Nova Gradiška! Gdje me srce uđe, za čije gine zbog čega uđe, što je drago Bogu moj, to se mjesto zove to, pa se prekriže, sve to zemlju poljubi, kao majka miriši, kad se sino raduje. Evo mene, moje nebo plavo, na srcu zimo, dolazio, nisam ti odavno, tamo gdje je dom. Tu je medalja za gospodina trenera, pljesak za gospodina Damira Šimunovića.